U Livnu je svečano proslavljena 28. obljetnica udruge specijalne policije iz Domovinskog rata. Udruga je to koja se svakodnevno trudi zadržati sjećanje na sve svoje pripadnike, a posebno na poginule i preminule. Specijalna jedinica policije Livno je danas obilježila svojih 28 godina postojanja. Sjetila se svojih poginulih i umrlih pripadnika, a posebno se prisjetila svog ponosnog ratnog puta. Na spomen obilježju poginulim i umrlim pripadnicima MUP-a Hrvatske Republike i Herceg Bosne vijence su položili i svijeće upalili bivši pripadnici specijalne policije. Izaslanici brojnih udruga specijalne policije iz drugih gradova Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, predstavnik ministra branitelja Republike Hrvatske Dinko Tandara, konzul Republike Hrvatske u Livnu Tomislav Vrdoljak, kao i predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Jozić i ministar MUP-a Herceg-Bosanske županije Darinko Mihaljević. Nakon što je stvorena zapovjedna jezgra, pripadnicima specijalne policije Livno postaju stanovnici većinom s područja Livna i Tomislavgrada. Mnogi od njih su imali ratno iskustvo jer su bili ranije dragovoljci Domovinskog rata. Na Livenskom ratištu prolazi kroz najteže dane napada na Livno i sa svojim kolegama iz drugih jedinica ponosno predvode obranu Livna. Poslije se ponosno dokazuju na svim većim vojno-redarstvenim akcijama u Domovinskom ratu. Prvi mi je dolazak bio 92. Za vrijeme napada srpskih oružanih snaga na grad Livno. Razumiješ, sam bio zapovjednik sektora. Onda se vraćam u jedinicu, u stvari u bojnu Zrinski, čiji sam pripadnik od samog početka. I drugi povratak za vrijeme bošnjačko-hrvatskih sukoba. I onda preuzimam, krajem 94. preuzimam specijalnu policiju. Kako da kažem, na što sam ponosan, razumiješ, vršimo preustroj, i krećemo sa svim oslobodilačkim operacijama koje su tada uslijedile. Od Cincara kraj 94. Zima 94. ljeto 95. i onda Oluja, Maestral i Južni potez. Za jedinicu moraš biti rođen. Moraš biti rođen, od psihofizičkih sposobnosti koje su, razumiješ, nema i svako. Hrabrost, ljubav prema domovini, što sam naglasio u govoru, razumiješ, a ostale stvari dođu same po sebi. Danas u Livnu djeluje udruga specijalne policije koja se trudi svakodnevno zadržati sjećanje na sve svoje pripadnike, a ponosno one poginule i umrle. Kako su ponosno prolazili kroz sva ratišta 90. godina, tako i danas ponosno žive i djeluju u miru. Jako sam ponosan na rad udruge, cijelo vrijeme sam normalno, svi su ponosni na rad naše udruge. Mi smo jedinica za posebne namjene bili prije, pa smo prerasli malo u veće te jedinice. Nemamo niti jedne mrlje. Svi su zaista sa ponosom slušali danas o ratnom putu specijalne jedinice Livno, koja je, kako je više puta danas naglašeno, iz rata izašla bez jedne mrlje. Danas je izuzetna čast i ponos prisustvovati ovakvom danu kad je ratni zapovjednik predstavio veličanstven put ove postrojbe specijalne policije, policijske uprave Livno, gdje je na kraju konstatirano bez jedne mrlje, ali sa najvećim uspjesima u ratu. Izuzetna je čast biti nazočan i sjediti sa tim ljudima. Danas je dan kad se mi prisjećamo i poginulih naših i onih koji su ostali bez dijelova tijela. Također suosjećamo i sa obiteljima naših poginulih branitelja, ali sigurno sa ponosom možemo reći da sve ono što su ovi momci u ratu obranili, demokraciju, sloboda je pravo, mi danas nastavljamo živjeti i sigurno da današnja policija ima naći gdje je uzor među ovim momcima. Podršku obilježavanju 28. obljetnice specijalne policije Livno došli su pružiti njihovi brojni prijatelji iz drugih udruga iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Ova obljetnica nije na neki način da mi slavimo rat, da mi slavimo ubijanje sve. Ova obljetnica je samo da se to više ne ponovi. Ovo je poruka mira. Pa tako i tu poruku mira šaljemo mi iz Republike Hrvatske, kao predsjednik udruge specijalne policije iz Domovinskog rata Republike Hrvatske, zajedno sa svojim matičnim udrugama iz Splita, Zadra, Osijeka i imaju pozdrave iz Republike Hrvatske. Kako smo bili zajedno u ratu, tako smo i u miru, ali sve na jedan način da svako poštuje svoj narod, svoju vjeru, svoje običaje i za svoj život. Ipak posebnu podršku svim udrugama koje su ponosno branile Livno i Livenski kraj pruža Ministarstvo hrvatskih branitelja. A ono što moram reći da stvarno Ministarstvo hrvatskih branitelja ne samo da podupire udruge
iz Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj, nego podupire i udruge srodne naše iz Bosne i Hercegovine, odnosno Hercegovine, pa tako i ovdje u Livnu. I ovdje smo došli stvarno obilježiti taj dan, pokloniti se našim poginulim suborcima. Evo, i pomogli smo u izgradnji i ovog spomenika, tako isto pomažemo i u izgradnji doma u Rujanima. I to je ono što Ministarstvo hrvatskih branitelja, rekao sam i malo prije, želi pomagati, želi da se ne zaboravi, želi da budemo svjesni da su pripadnici i Hrvatske vojske i Hrvatske policije, specijalne policije, bili ti nositelji koji su oslobodili Hrvatsku, koji su obranili Hrvatsku. Hoću reći, jer mi znamo i sami da nismo nikog stvarno napadali, nego smo branili svoje domove, branili naše obitelji i s tim se moramo ponositi. Udruga specijalne policije Domovinskog rata Livno tako i danas sa svim svojim prijateljima obilježila svoju 28. obljetnicu, a svima njima posebno su se zahvalili posebnim zahvalnicama za sve ove godine uspješne suradnje.